od uvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sebi tako izgledam, da jesam i kao da nisam. I kada mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer jao, ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da k Bogu dođem kao da jesam, a On će mi reći da nisam. A tada bolje bi bilo da nije me bilo. A kada mislim da nisam, bude mi žao, jer volim da jesam. O kako je dobro biti. To možda i ne znam pravo, već samo slutim kako je dobro biti. Jer i ovo malo što jesam dok nisam, kako je lijepo biti. O ti koji jesi i nikad nisi, o daj mi dobri, daj mi biti. Da jesam i samo jesam, vječno i zauvijek jesam u tebi. O ti koji jesi, biti mi daj.